Zahvaljujem Isuse Marija, zovem se Leon, dolazimo iz Austrije. Prvi put smo ove godine na konferenciji. Zaista je bilo jako lijepo i dojmljivo, pogotovo mladi parovi kako su svjedočili njihovu privrženost jedno drugome. I najviše me se dojmilo kako mi muški ili muškarci moramo biti zaštitnici naših obitelji, a pogotovo naših žena. Hvala.